Za vikend 13. i 14. ožujka igra se prema ranije utvrđenoj satnici i rasporedu, informirao je jučer Željko Bel, tajnik Hrvatskog nogometnog saveza Središte Osijek. Bila je to željno iščekivana informacija jer napokon je stiglo zeleno svjetlo za nastavak prvenstva među hrvatskim nogometnim trećoligašima, ali i svim ostalim niželigašima. Još uvijek činjenica je bez gledatelja na tribinama, što je u ovome trenutku uvjetno rečeno i manje bitno. Svi preostali susreti trebali bi se odigrati do kraja lipnja, pa je jasno da niželigašima slijedi jesenski scenarij, pretrpan raspored, ali i neizvjesna završnica tekuće sezone. Vinkovački stolnotenisači još jednom će imati ulogu domaćina. Nakon polovičnog uspjeha protekloga vikenda, pobjede protiv Riječana i poraza od Puljana, prilika za novo slavlje stiže u dvoboju sa stolnoteniskim klubom Vodovod. Osjećani dolaze kao petoplasirani sastav lige sa 18 bodova na kontu, odnosno 4 više u odnosu na svog sljedećeg protivnika. Slavonski derbi na rasporedu je u subotu u 17 sati, još uvijek bez nazočnosti gledatelja. Sportska udruga građana Funkcionalni kružni trening Vinkovci u suradnji s Turističkom zajednicom grada Vinkovaca, gradom Vinkovcima i Vukovarsko-srijemskom županijom potpisuje organizaciju atletske utrke na 10 km službenog naziva Orient Express. Na rasporedu je 27. ožujka sa startom na parkiralištu Hotela Slavonija, a otvorene su i prijave koje traju do 25. ožujka. Broj sudionika je ograničen. Orient Express dio je atletske trilogije jer u travnju, a potom i svibnju, slijede još dvije utrke, Orion i Valens Victorious.